Splitsko ljeto umjetnički je festival osnovan 1954. godine. Riječ je o međunarodnoj glazbeno-scenskoj manifestaciji koja obuhvaća baletni, operni, dramski, koncertni program. O ovogodišnjem programu Splitskog ljeta, koji će se između ostalog održati i na spektakularnoj pozornici Peristila, saznajte u nastavku. Gospodine Šestan, za početak hvala na izdvojenom vremenu. 66. Splitsko ljeto, što nas to očekuje ove godine? Pa nažalost neće nas očekivati ono što smo najavili u predprogramu u 12. mjesecu sa 5 opernih naslova, sa velikom dramskom premijerom i tako dalje, ili u međuvremenu se dogodilo to što se dogodilo i naravno da smo morali napraviti drugačiju koncepciju festivala. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem našoj ministrici kulture Nini Koržinek Obuljen, koja je bila stalno u kontaktima preko Skype-a s nama, najprijateljantima nacionalnih kazališta, a ono što je još važnije za Splitsko ljeto i sa ravnateljima nacionalnih festivala. I tako kad se počela polako događati ovo popuštanje mjera, kad se omogućilo da možemo i mi nastaviti s radom, mi smo među prvi u Hrvatskoj otvorili kazalište 18.5., a čini mi se među prvima, ako ne možda samo drugi u cijeloj Europi i u svijetu, nakon kazališta u Liberecu i nakon ove naše premijere baletne i isto tako koncerta ispred. Dakle, svi ti programi su stvari bili trening kako organizirati Splitsko ljeto u ovim novim normalnim ili, kako kaže ministrica, novim nenormalnim uvjetima. Nas program, premda jest reduciran, ali neće biti ništa manje atraktivan, bogat i kvalitetan nego što su to publika i naša kulturna javnost i u Splitu i u cijeloj Hrvatskoj, pa mogu kazati u inozemstvu, navikli od Splitskog ljeta. Dakle, 14.7. otvaramo 66. Splitsko ljeto sa premijerom Lombardici, koja je trebala biti izvedena 27.3. za vrijeme za obilježavanje Svjetskog dana kazališta, ali i velike proslave našeg nacionalnog prvaka Ivice Čikeša, koji je s tom predstavom trebao proslaviti svojih 30 godina umjetničkog rada. Mi ćemo tu predstavu Lombardici, koju ćemo reprezirati i 16.7. 5.10. izvesti u onoj verziji koja je, kako je i rađena u samoj zgradi, i tad ćemo organizirati jednu veliku proslavu jubileja Čikešovog, kako je on to i zaslužio. Očekuje nas ovdje na Peristilu još tri u stvari velika događaja, to je Nabucco u dvije izvedbe, a posebno me veseli što će nakon dugo godina doći naš nacionalni ansambl, folklorni ansambl Lado, koji će ovaj put izvesti jedan malo drugačiji program, a to je Lado Electro. Dakle, oni su čak i za to dobili velike nagrade i priznanje po svijetu, gdje naše nacionalne pjesme i naš folklor obradili su sa elektronskom glazbom u tim aranžmanima. Ono što me isto tako raduje i veseli, to je da naš prijatelj Ramon Vargas, koga je splitska publika imala prilike vidjeti 22.12. povodom velikog koncerta posvećenog našem Gigiju Šuteju, zajedno sa Georgijem Peteanom pod rukovodećom palicom, dirigentskom palicom našeg Ivana Repušića. Ovaj put dolazi s jednim programom koji se naslanja na ovaj Lado Electro, a to je folklorna izvedba, nazvali smo taj program Srce Meksika,
gdje će zajedno s našim proslavljenim Los Caballerosima, marijačima iz Zagreba, koji su inače svjetski prvaci u marijači glazbe, i to Guadalajari prije nekih 10 godina su dobili Grand Prix kao najbolji marijači sastav. Dakle, zajedno će izvesti taj jedan krasan program meksikanskih narodnih pjesama. Nakon toga se selimo na pozornice Sustipana, pozornicu Kaštilca i pozornicu sjemeništa našeg u dvorištu, gdje ćemo izvoditi ove ostale naše programe. Sustipan je prvenstveno zamišljen da uz premijeru dramsku Itala Calvina Teške ljubavi bude domicilno za baletne i koncertne izvedbe, jer imamo dvije vrste, dva programa koncerata, program je koncerti klasik, i taj program će većinom ići u Kaštilcu, no međutim imamo jedan program koji smo sa gospodinom Kašljevićem, koproducentom ovih programa, u stvari osmislili jedan koncept programa koji bi možda bio jedan iskorak od onih tradicionalno klasičnog što Splitsko ljeto inače sadrži u sebi. Tako da očekujemo u tom programu i koncert 28.7. na rođendan Arsena Dedića, sretni rođendan Arsene, tako da smo nazvali taj program, gdje Predin pjeva Arsena uz pratnju Matije Dedića, Kukuruzovića i njegove grupe. 30. nas očekuje program Vlatka Stefanovskog, također nas u Stipanu. A uz to imamo još dva koncerta, to je naš poznati jazz sastav Splitsko-Zadarski Black Coffee sa Martinom Tomas, koji će biti u Kaštilcu. Ali isto tako 2.8. imamo nešto što još možda Split nije vidio, a to je jedna izvanredna grupa muzičara koji su napravili tribute band Crow Pink Floyd. Dakle, 2.8. pozivam pogotovo mlađu publiku da pogleda i uživa u tom i svjetlosnom i glazbenom spektaklu. Također na Sustipanu, naravno tu nas očekuje gala baletna večer našeg ansambla u dva izvođenja, a posebno se zahvaljujem talijanskoj vladi i talijanskom institutu iz Zagreba i veleposlanstvu Republike Italije u Hrvatskoj, što su nam omogućili dovesti jednu atraktivnu talijansku baletnu grupu koja će izvesti program posvećen Felliniju i njegovoj umjetnosti. Naravno, na kraju Corero Fado imamo za zatvaranje Splitskog ljeta, to je što se tiče te baletnog dijela. Dramski dio, naravno uz ove teške ljubavi koje će biti premijerane na Sustipanu, imamo Dom za nezabrinutu djecu koji će biti premijera u Kaštilcu i Francuzica u dvorištu sjemeništa. U sve to, mi ove godine nastavljamo suradnju s Nacionalnim festivalom igranog filma u Puli, gdje u suradnji sa kino Zlatna vrata će biti prikazane tri premijerna filma s Pulskog festivala, a posebno me raduje da ćemo također na Bačvicama, osim ta tri filma, Splićani će imati priliku vidjeti spektakularnu snimku još spektakularnijeg koncerta Kulturno-umjetničkog društva Jedinstvo, koji smo u 12. mjesecu zajednički organizirali i izveli u Spaladium Areni. To će biti baš peto na dan domovinske zahvalnosti. Ono što bi još htio kazati, da smo ove godine, osim sa ustanovama u kulturi kojima inače surađujemo, ali bez njih ne bi mogli ni organizirati ovaj festival, posebno bi istaknuo suradnju sa Gradskim kazalištem Mladi, gdje ćemo njihovu predstavu Split in Space prikazati u Kaštilcu u redovnom dijelu dramskog programa, a raduje me isto tako da ćemo ovaj projekt Itala Calvina Teške ljubavi napraviti u koprodukciji i nadamo se da će sve te tri predstave dramske imati svoj život i nakon Splitskog ljeta u prostorima, kazališnim prostorima na jesen i sljedeći sezona. Još da spomenem, imamo i dvije atraktivne izložbe, ali o njima ćemo kazati posebno.
Njima ćemo naknadno. Zapravo, otkrili ste nam zaista puno toga, opširan sam program 66. Splitskog ljeta i spomenuli ste nekoliko značajnih splitskih lokacija, na koji se način njih birali, predstavljaju li i prezentiraju li one nešto posebno? Pa da, jer nama je cijeli ovaj festival pod naslovljen, ja sam predložio, moji suradnici su prihvatili da se cijeli ovogodišnji program naziva Osjeti, okusi i ukusi Mediterana. Tako da su baš ova četiri prostora gdje se igra imaju taj jedan miris, taj jedan štih, a isto tako i kompletan program. Naravno, kada ovom cijelom programu pridružimo i takozvane koncerte klasiku koji će biti većinom u Kaštilcu, od, što me posebno veseli, naše virtuoskinje na gitari Ane Vidović i njenog brata Viktora, pa do Tereze Kusanović koja će imati isto tako svoj recital u Kaštilcu, do Ksenije Prohaske koja će pjevati brela i francuske šansone, do čitavog niza programa, malo mi sada teško sada sve nabrojati, ali recimo od Šimuna Matišića njegov bend dolazi također, koji će biti vrlo atraktivan program. Da li sam još nešto zaboravio? Valjda jesam sigurno, ali to ćete vi najaviti u programima. Uglavnom, dakle, imamo tu koncepciju da su nam opere tu na Peristilu s ova dva atraktivna gostovanja, da imamo u Sustipanu balet i malo koncert koji zovemo Split Soul u zagradama, dakle dvoznačni je ovaj značaj, uz ovaj ciklus koncerata Splitsko ljeto klasik. Iz ove dramske izvedbe mislim da će biti za svaku ponešto. Evo, ja se samo sada na kraju najave ovog programa ispričavam publici unaprijed, ako ne daj Bog zbog loših epidemioloških stvari, budemo morali mijenjati program. Ono što je jako bitno kazati da je 95% umjetnika koji će nastupati na Splitskom ljetu je domaćih hrvatskih umjetnika, što iz Splita, što iz cijele Hrvatske. A nismo htjeli izgubiti tu međunarodnu komponentu kroz ovih nekoliko programa i kroz gostujuće pjevače koji će nam biti u operi, naše stalne suradnike s kojima smo stalno u kontaktima, tako da ćemo zadržati tu dimenziju međunarodnog. Ono također što mogu kazati da u ovom dramskom gostujućem programu 8. Split Space dolazi nam jedna vrlo zanimljiva predstava koju izvodi Dražen Šivak uz glazbenu pratnju, Misteri Bufo, koji će također biti u Kaštilcu. Kako ste uopće uspjeli organizirati i ovu međunarodnu dimenziju, kako ste i sami spomenuli, mjere opreza su tu, sve je moguće i da se neke izmjene dogode u zadnji trenutak. Kako ste svemu tome pristupili i same pripreme kako teku s obzirom na novo nastale okolnosti? Pa pripreme teku što smo stalno u kontaktima sa našim epidemiolozima, što u Splitu, što na nacionalnoj razini, što i preko Ministarstva kulture imamo naputke kako i na koji način raditi. Stalno smo u kontaktima i spremni smo na sve moguće izazove. Naime, sama ta odluka da se ipak ovi šest nacionalnih festivala održi, a vidim da će se održavati i ostali ljetni festivali, daju jednu pozitivnu sliku naše kulture i snage naše kulture, jer mi nismo dozvolili da se ulijenimo za vrijeme korone. Naše kazalište je jedino koje je uspjelo isproducirati 33 video uratka koji su bili u tom lockdownu, video uratka koji su stvarali sami glumci, pjevači, orkestraši, naši baletni umjetnici. Imali smo prvu, mislim u svijetu, jedinu baletnu premijeru online Labuđe jezero u trajanju 14 minuta, ali cijela je predstava unutra koja je snimana u Vili Dalmaciji gdje naši baletni umjetnici su i smješteni. Tako da smo gledali ono što sada ovih dana moramo pametno vidjeti što je sa i koliko publike može na pojedinom prostoru stati, a da poštujemo sve epidemiološke mjere.
Ja bih ovom prilikom preporučio našoj publici da dok ulaze u scenske prostore dolaze s maskama, kao što je to bilo i u kazalištu, a onda kad vide da su sigurni oko sebe, maske za vrijeme izvođenja predstave, naravno ako se osjećaju sigurni, mogu skinuti. Poštivat ćemo sve mjere dezinfekcije i ruku i mjerenje temperature, tako nek se publika ne začudi ako im dođe hostman sa mjeračem temperature. Bićemo i naravno preporučujemo svima da prije nego što izađu u društveni život na večer, da sami mjere temperaturu, da vide ako se dobro ne osjećaju, premda je program zanimljiv, da radi ostanu kući i da budu odgovorni kako bi nama olakšali da kompletan program izvedemo na zadovoljstvo i nas koji smo velike i novčana sredstva i kreativnost uložili u ovaj program, a pogotovo radi sigurnosti naše publike i naravno naših izvođača. Evo, kako ste mi sada kazali, forma se održavala tijekom onih najtežih dana, korona dana. Pripreme koje su sada u tijeku, kako to sve skupa sada protječe, pred vratima je samo otvorenje, kako se sve to skupa sada odvija? Pokusi za sve ove premijerne programe se već održavaju. I za Lombardici su pokusi u punom jeku i za ove tri dramske premijere, balet vježba, svoj program, tako da je naša kuća vrvi kokošnica. Od prvog dana kad smo 12. počeli raditi pokuse i tako dalje. Tako da što se toga tiče pripreme samih programa, idu svojim tijekom i tokom. Mi smo sad izanalizirali sve tehničke zahtjevnosti koje moramo osigurati da bi programi na ove četiri lokacije išli kako treba, a ovih dana, kažem, polako ćemo paziti da vidimo koliko ćemo na peristilu napraviti razmak između posjetitelja i da pratimo sa situaciju i da vidimo što se može napraviti. Ono što mi je jako drago da je i ove godine, usprkos cijeloj ovoj situaciji, Hrvatska radio televizija, naš stalni suradnik, će prenositi direktno otvorenje 66. Splitskog ljeta uz direktan prinos opere Lombardici, na kojem programu to će oni biti po svoju programsku schemu. Evo, u jednom dijelu razgovora dotaknuli smo se i toga smo se morali dotaknuti i sami tih mjera opreza koje nas okružuju. Jednostavno, značaj Splitskog ljeta, eto, nešto smo na početku razgovora to spomenuli, ali što to zapravo konkretno Splitu znači? Ipak je jedna tradicija održana, 66 godina je iza nas, pa evo, neko vaše viđenje, promatranje, naučuvanje to. Pa Splitsko ljeto nije samo tradicija, radi održavanja tradicije. Splitsko ljeto je jedna od odskočnih daski za afirmaciju i hrvatske kulture i Hrvatske kao države i kao destinacije kulturne itd. Naime, Dioklecijanova palača, koliko se ja sjećam, upisana je na UNESCO-vu listu materijalne kulturne baštine 1979. Ali jedan od pluseva tom upisivanju, dakle kao dodatna vrijednost, je baš to što nije Dioklecijanova palača upisana kao centar grada gdje se živi, spava, radi i tako dalje, tu su stanovi sve, nego baš to što je Dioklecijanova palača kompletna je i koljevka kulture. Znači, 79. godine je upisana Dioklecijanova na listu, ali je već desetljećima prije bilo Splitsko ljeto održavano baš na prostorima grada. Eto, tako da mi mislimo da je ovo vrlo bitno, jer u ovoj paleti nacionalnih festivala izvedbe u Dubrovačke ljetne igre, Splitsko ljeto, Međunarodni dječji festival koji je prošlo subotu je započeo, isto u promijenjenim uvjetima, Osovske glazbene večeri, Varaždinske barokne večeri i Međunarodni festival folklora u Zagrebu. Dakle, to je tih šest festival koji se jednom je jako stalo da se održe, a vidite odmah do čim se prate nas i ostali festivali, tako da evo, imat ćemo čast 4.7. naša predstava Lepurica, ako bude sve u redu, u Zagvozdu otvaramo ovogodišnje glumce u Zagvozdu
sa našom uspješnicom Leporica. Dakle, i Zagvozd će biti normalno održan. Nadam se da će i ovi svi festivali, samo ponovo apeliram, treba paziti, budimo odgovorni u kontaktima bliskim sa poznatim ljudima, familijama i tako dalje. Možete biti, ali pazite je da nam se, ne daj Bog, nešto dogodi. Za sada, na svim ovim našim programima postkoronarnim, nije se dogodilo ništa. Ja se zahvaljujem odgovornosti publike, a posebno mojim umjetnicima, kompletnoj tehnici, popratnim službama koji stvarno zdušno rade 24 sata kako bi ova manifestacija, ako nam uvjeti dozvole, uvijek postavljen taj ako, oprezan sam, ako nam uvjeti da bi mogla proći u što je moguće boljem redu. Zaključujemo da hrvatska umjetnička scena zaista i dalje diše kulturu, iako nam se i dalje u javnosti pojavljuju neke informacije da bi trebali dodatno kulturu, hrvatsku kulturu isticati, obraćati veću pozornost. Što vi kažete, u kojem mjeru idemo? A čujte, to kad se bavim kulturom uvijek je to pitanje. Prva i osnovna stvar, za sljedeću godinu bit će daleko manje novaca nego za ovu. To je svaku sezonu upozorenje. I znamo gdje će se rezati najprije. Tako je, to je uvijek. Ja se volim sjetiti one Churchillove kad su, čini mi se, za vrijeme Drugog svjetskog rata u Velikoj Britaniji sklapali proračun za 42. godinu, rat je već počeo biti u jeku, i onda je ministar obrane zahtijevao od premijera Churchilla i ministra financija da sve novce moraju dati za obranu i za rat. A onda je Churchill rekao, pa dobro, kome bi uzeo? Pa evo recimo kultura, to oni tako ništa sada ne rade. A kaže Churchill, ako sad uzmemo kulturi, a zašto se onda borimo? Šta će biti nakon pobjede ako nismo i kulturu koja je zaštitni identitet jednog naroda bez kulture? Ko se sjeća da li je prije 1848. godine, recimo, kad je počeo ilirski preporod, kakva je bila ekonomska situacija u zemlji? Ali svi znamo za ilirski pokret i da je to pokret nacionalnog buđenja i tako dalje i tako dalje. Dakle, Paša će vas pitati zašto je nužno očuvati tako nešto. To je najbolji, mislim, ne moram posebno to objašnjavati. Narod bez kulture jednostavno nije narod. Nas je za vrijeme rata održala kultura. I za vrijeme rata ste imali specijalne umjetničke jedinice koje su obilazili naše dečke na fronti, neko bi podrecitirao pjesmu, neko bi nešto otpjevao, čitav niz naših glazbenika, glumaca, grupa koji su pokušavali na taj, jer kultura je najbolji način da se podigne moral narodu i da se stvari riješiš kulturom svih psihičkih i svih negativnih problema koje jesu. Pa zato je kazalište i opstalo sve ove godine. Činjenica je kad se pojavio film, svi su mislili kazalište će nestati. I kad je film prestao biti atrakcija, publika je ostala u kazalištu. Pojavila se televizija 50. godina. To je bila druga opasnost, kao kazalište će nestati. Pa nije. Pa se pojavio DVD. Gledali smo filmove, puste, rekli, sad to je isto prošlo, CD i ovo ono. Sad su se pojavile online platforme, ali kazališta su puna. Ne može ništa zamijeniti živu riječ, živi kontakt, živu umjetnost, niti jedan vid tehnički, tako dalje. Dakle, to ono što je čovjeku u njemu, u njegovoj biću potrebito, to da osjeti kontakt, da čuje riječ, da čuje ovo, da uspoređuje, da promišlja što je vidio, kako je vidio i tako dalje, tako dalje, da nam sad ne elaboriram. Znamo zapravo što želite na kraju krajeva kazati. Pa evo, za sam kraj, možda što su vam vaši najbliži suradnici kazali za sam početak ovog splitskog ljeta, neke njihove reakcije i iščekivanja, a i sam poziv da nam na kraju krajeva kažete. Pa oni jedva čekaju, vi nemate pojma koliko znači, recimo, premda naši svi baletni umjetnici su vježbali kod kuće i tako dalje, ali ništa to ne može zamijeniti grupno vježbanje. Dakle, nogometaši se čak i brže ili sportaši se brže vrate u formu nakon ozljede ili nekog prekida zbog bolesti, ne znam zbog čega, prekida svojih treninga. Ali za baletne umjetnike, za orkestraše, za naše pjevače moraju stalno, to su njihovi instrumenti, dakle pjevačima je glas instrument, oni moraju vježbati, moraju da održati u formu. Jedva čekaju susret s publikom.
mogu, osjetio sam da recimo ovaj, kako smo sad ono otvorili najprije sa dramom, pa smo imali koncert, pa smo imali ovaj balet dječjeg baletnog studija, svi jedva čekaju da nastupe, da se pokažu, jer njima je pozornica život i život je pozornica. I samo bi na kraju se zahvalio svima, vaše televiziji, svim splitskim i hrvatskim medijima što nas prate, što nam daju snagu, približavaju javnosti, a kažem, ponovo na publiku bi našu apelirao da dođu, uživaju. Kao što je gradonačelnik na presici rekao, volio bi da se virus umjetnosti proširi Splitom. Ja se nadam da će tako i biti, ali ponovo apeliram da budu odgovorni, paze na sebe i na druge i mislim da će biti u redu i da će biti zadovoljni našim programom. Gospodine Šestan, hvala vam na ovom razgovoru i radujemo se ovogodišnjem Splitskom ljetu. Hvala i vama i ponovo vas pozivam, dođite na Splitsko ljeto. Hvala. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. U parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Evo, gospodine Kerni, 66. Splitsko ljeto, što nam balet priprema, koji spektakl? Pa mi smo, imamo tri jake točke u Splitskom ljetu. Imamo jedan prelijepi gala večer, imamo goste Italijane, Artemis Dance, imamo na kraju jednu prekrasnu premijeru koja se zove Corero Fado. Tako da, što se tiče balete, ja sam prezadovoljan da možemo se prezentirati na najbolji način. Imamo ova gala večer koja će biti 18. 19. 7. a onda Talijani će biti na sredini 7. 8. a završava Splitsko ljeto sa Corero Fado, koja stvarno će biti lijepa predstava. '66. Splitsko ljeto, što od opernog programa možemo očekivati? Što je pripremljeno? Pa od opernog programa nudimo dva operna naslova, od toga jedan premijerni, govorim dva operna naslova misleći na sam Split i Peristil, dakle to su Lombardizi Giuseppea Verdija na samom otvaranju 14. i 16. 7. Dakle, premijerom ravna gospodin majstro Ivo Lipanović, redatelj je gospodin Robert Bošković, nakon toga 21. i 23. Također jedna Verdijeva opera Nabucco u režiji Georgea Para. Tu predstavu obnavlja kolegica Jelena Bosančić,
dirigira majstor Jure Bučević, odnosno ja. I imamo još jedan operni naslov koji je već tradicionalno u Vrlici, prvi kolovoza za majstro Haris Lodre i redatelj Krešimir Dolenčić, Eros onoga svijeta. Poštovani gledatelji, malo pomalo došli smo do kraja i još jednog izdanja emisije Svjetla pozornice. Nadam se da ste uživali u prezentaciji ovogodišnjeg 66. Splitskog ljeta. Budimo odgovorni i uživajmo i ove godine u kazališnoj čaroliji.